Dobar dan i dobrodošli u svoj 19. MySQL tutorial iz MySQL serije tutoriala koji mi je donio Renesas Creation. I u ovom tutorialu ćemo govoriti o tome kako postaviti ograničenja na neki podatak. Znači, kako ograničiti neki podatak, to jest kako da mi ograničimo vrijednosti, znači kako da ograničimo vrijednosti koje mogu biti sadržane u tom podatku. Ok, i prije svega ćemo obrisati onu našu tablicu od prošlog tutoriala, sjećate se da smo učili u indeksima, jel? Znači drop table test, istisnem na go, istisnem ok, i znači učili smo, kažem, u prošlom tutorialu mnoge stvari, učili smo kako napraviti tablicu sa indeksom, to jest kako indeksirati jednu kolumnu, kako indeksirati više kolumni i kako onda taj indeks nazvati, jel? I sada evo pestaću, mislim da mi je ostao kod, evo je ostao kod iz prošlog tutoriala. Inače, na primjer, nazvali smo indeks i onda smo vidjeli da nam se ono onaj red, evo na primjer, vidite, znači sad bez indeksa i, samo eto da vam to pokažem, znači pošto nismo obraćali na tom pozornost, znači sad kad odem ovdje, stisnem na go, vidite da mi se i sad kad upišem, jel, znači čisto da se možete čak i malo prisjetimo prošlog tutoriala, nije nikakav problem, znači show indexes from test, i sad kad stisnem na go, vidjet ćete da mi se ovaj tu key name zove A, znači to mi se zove A, a inače kad baš stavim, znači kad baš stavim, kad napišem, znači kad napišem da mi se indeks zove I, onda tu mi piše umjesto A, mi piše I. Ok, znači na primjer sad kad bi otišao u SQL i kada bi napisao ovo i kada bi tu napisao baš i, znači kada bi baš stavio i, umjesto toga a bi mi pisalo i. Ok, inače u prošlom tutorialu se nisam mogao sjetiti što je pisalo u tom redu, pa sam rekao ono ne mogu se sjetiti, ali evo, znači čisto ono htio sam pokazati, znači ako ne specificirate piše vam onda, na primjer u mom slučaju piše a ako specificirate kako se zove indeks onda piše baš evo njegovo ime. Ok, inače sada idemo, to je čisto samo ono opaska na prošlog tutorial, inače mislim da se sve moglo skužiti iz prošlog tutoriala, ali eto, ja sam nekako on uvijek vam volim sve pokazati, sve objasniti, pa eto rekao, ajde, nadodat ću to na početak ovog tutoriala. Ok, znači drop table test, idemo izbrisati tu tablicu test, to je dropati u ok, i idemo napraviti novu tablicu test. E sada, pastat ću ovo, indekse, kao što sam rekao, kasnije će nam koristiti, ali sada, za sad nam ne trebaju i idemo mi napraviti ograničenje na ovoj varijabli. Znači recimo da ćemo imati varijablu koja će biti integer. Ok, nećemo zapravo ni bet raditi nego samo jednu varijablu. Ok, znači imat ćemo varijablu koja će biti integer. E sada, ajmo mi reći ovako. Mi ćemo napisati ovako, a integer not null. Znači što to znači? Da je taj a, znači da je taj a koji je integer, znači integer to je cijeli broj, mogu sam napisati o velikim slojima, ali neće sve pišem velikim slojima. Znači da je a integer i ne smije biti null. Šta znači null? Null znači prazna vrijednost. Znači ovaj a ne smije biti prazan. Znači ovaj a ne smije biti prazan. Ok, i sad ću ja ovo samo stisnuti go, znači idem mišem, stišćem go. I vidite, to se meni se napravila tablica test. E sada gledajte, ako ja upišem onu naredbu, insert, opala, znači sve ovo izbrišem i napišem insert into, insert, jesam, jesam dobro napisao, insert, jesam, insert into i napišem test, znači insert into test values. I sada, znači, samo upišem null, znači upišem null, i sada, gledajte, sada kada stisnem na go, znači sad kad odem i stisnem na go, vidite da dobijem column A cannot be null. Znači, kolumna A ne smije biti nula. I mi smo sa ovim napravili ograničenje. Znači, mi smo ograničili kolumnu A i rekli smo da kolumna A ne smije biti nula. Ok, i zato kad probamo proslijediti vrijednost nula, to jest nul, to jest praznu vrijednost, jer nul smo rekli to je prazno, to je ništa, znači nul nije nula, nego je nul doslovno prazan prostor, ništa, kolumna A ne smije biti nula. Ok, idemo sad dropati table test, čisto da vam pokažem još jednu zgodnu stvar, znači drop table test. Znači mi smo ovako stavili da to ne smije biti prazno. I sad na primjer stisnem ok, jel? I na primjer kada vam je to korisno? To vam je korisno kada na primjer neko mora popuniti neko polje i kada to polje ne smije biti prazno, jel? I onda vi možete napisati to ograničenje, znači to da pastam opet, znači pastam ovo tu, a int not null, znači ne smije biti nula, znači ako je nula, to se jednostavno ne može se to dogoditi, jel vidite, on izbaci error. Ok, i sada na to, znači na to možemo napisati na primjer default, znači ne smije biti nula
i možemo staviti nekakvu zadanu vrijednost. Znači default znači zadana vrijednost. Znači možemo staviti nekakvu zadanu vrijednost koja će biti ako se ništa ne unese. Na primjer int not null, default na primjer 55. I što to znači? To znači da će u slučaju da ništa ne proslijedimo biti zadana vrijednost 55. Ok, sad na primjer kad stisam na go, znači odem ovdje, stisam na go i na primjer sad odem i napišem insert into test values i sada ostavim ovo prazno, znači ništa ne prosjedim i stisam na go, mislim čak da ću sad dobiti error, ali ajmo sad testirati, znači odem ovdje i stisam na go, vidite zapravo kaže one row inserted, znači ništa, znači imam prazno, jel? I sad kad odem na ovdje na test, znači kad odem ovdje na test, znači ovdje tu lijevo, sad idem izvan zaslona, ali ajde malo ću vam proširiti. Zapravo ne mogu vam proširiti ovoga, sad sam vas samo malo sam zeznio. Znači odite ovdje tu lijevo i odite na test, znači stisnite na test i vidjet ćete da imamo, znači da imamo jedan red u kojemu je vrijednost 55. Znači ta vrijednost 55, znači mi nismo proslijedili sad u ovim praznim zagradama vrijednost. Znači mi nismo ništa proslijedili, ali pošto smo stavili da nam je zadana vrijednost 55, onda je ta vrijednost 55 bez obzira što mi proslijedili. Naprimjer, ali pazite sad ovo, naprimjer da smo mi sad otišli ovdje i otišli na knjižnica SQL, jel? I naprimjer da smo sad napisali insert into test values i naprimjer da smo sad stavili u zagradi 72, onda, na primjer, sad kad odem i ovdje, kad stisam na go, znači kad odem mišem i stisam na go, odemo na test, znači odemo tu lijevo na test, i vidite da imam 55 i 72. Znači, a ukoliko proslijedim neku vrijednost, onda će kolumna A poprimiti tu vrijednost, a ukoliko ne proslijedim ništa, onda će biti 55. Ok. Znači, ja sam mislio možda da će biti nekakav error, ovo ono, mislim, čujte, ipak, mislim, ja nemam pojma SQL, ja uopće ne znam zašto vas ja učim kad ja sam nemam pojma ništa o MySQL. Normalno da se šalim, mislim, ne kažem da sam neki ekspert u MySQL-u, ali ono, nikad ne znate, jel nekad mi se zna, nekad se u programiranju stvarno znaju dogoditi neki erori, da ne znate šta se događa i tako dalje, ili nekad ono mislite, joj, idu navodnici, pa ne idu navodnici, pa ne znam, ide zarez, pa ne ide zarez, pa ide točka zarez, pa ne ide točka zarez, pa ili idu jednostruki ili idu dvostruki navodnici, jednostavno ono, ne znam, ja sam napravio već dosta serija tutoriala, pa mi se onda nekad zna, pogotovo za vrijeme snimanja tutoriala, mi se zna pobrkat u glavi, pa onda ne znam jel to ide tako i hoću dobiti error ili neću, jel? Pa eto, sad sam rekao, možda ću dobiti error, možda i ne, ali čujte, i da dobijem error, onda ja ga najčešće u tutorialu i ispravim i onda je to zapravo dobra vježba za vas, jer onda i vi znate ako dobijete error, na primjer, na istu tu foru, jel, na istu pogrešku, znate zašto ste ga dobili. Ok, znači ovo su te neke stvari, čisto da odem malo dolje u svoj notepad, čisto da vidim ovoga, čisto da vidim što sam još planirao. Da, znači samo još jednu stvar sam planirao, idemo dropati taj naš table test i stisnemo na go. Inače ovaj tutorial je malo duži, ali isto je, malo je duži, ali je sladak, jel? Inače ljudi kažu kratko ali slatko, ali ovo je dugo ali slatko, jel? Znači moji tutoriali su dugi, ali su slatki. Ok, i sad idemo kreirati tablicu, znači pastamo ovo i ajmo mi, nećemo staviti not null, mislim možemo to i ostaviti, ali ajmo staviti unique, znači unique. Ok, i na primjer stavit ćemo to a int unique, znači ta naša vrijednost mora biti unikatna. Znači sa ovim smo rekli da ta naša vrijednost, znači ta naša varijabla a koja je tipa integer, to jest naš taj podatak a koji je tipa integer, mora biti unikatan. E sad gledajte, sad kada odem ovdje, znači odem stisnem na go, pogledajte šta se sad događa. Sada, na primjer, ja upišem insert into i napišem test values i sada upišem neki broj, na primjer 23. Ok, i sada to je to. I sad ću ovo samo kopirati. Znači, kopiram ovo i stisnem go. I vidite da se to inserta. Ali, ako opet probam pokrenuti ovo, znači sad ću opet probati pokrenuti ovo i stisnem na go, vidite da dobijem duplicate entry 23 for key a. Znači, kad smo mi stavili to ograničenje da a mora biti unikatan, to znači da se brojevi ne smiju ponavljati. Znači, ako nam se brojevi ponavljaju, to znači da a nije unikatan. Unikatno je nešto što je,
što ne postoji. Znači, na primjer, kad vi napravite nešto unikatno, to znači da je to samo to. Znači, na primjer, ja, Mislav Jurić, sam unikatan. To znači da sam ja, znači, mislim, možda postoje više ljudi sa mojim imenom i prezimenom, ali ne postoji nijedan čovjek sa mojim razmišljanjima, sa mojim izgledom, sa mojim glasom, sa mojim, ne znam, zubima i tako dalje. Jel? Tako da ja sam unikatan i vi ste unikatni. I svi smo mi unikatni. Što znači da unikat je nešto što je specifično samo za jednu stvar. Ajmo to tako reći, jel? Ali, na primjer, znači sad kad ja pokušam staviti dvije iste vrijednosti, to mi ne radi. Ali, na primjer, sada stavim 32 i stisnem na go, znači odem mišem, stisnem na go, vidite da je to, da se to bez problema inserta, jel? I čak i ako odem tu lijevo u test, stisnem, vidite imam 23.32. Ok, evo, znači, naučili smo neke stvari, znači samo ću čisto ponoviti na brzinu za kraj ovog tutoriala, znači imate not null, jel, to je da nije null, imate sad ovo što smo naučili unique i imate default, znači default, to jest default, jel, čita se default, ali na hrvatski kako oni ljudi koji baš ne znaju najbolje engleski čitaju default, jel, i onda napišete neku vrijednost, znači to je zadana vrijednost koju želite da bude, na primjer 45, 54 i šta god želite. Ok. Evo, znači igrajte se sa ovim, inače ja sam napravio u ovom tutorialu varijablu tipa integer, probajte napraviti na primjer var char, pa na primjer malo se s tim igrajte, jel, pa pravite zadane vrijednosti, znači defaultne vrijednosti za to i tako dalje. Ok, ljudi moji, malo duži tutorial, nadam se da ste ostali skoncentrirani, inače meni je predugo osobno kad gledam nešto edukativno, ono 45 minuta, ono koncentracija mi leti na sve strane, ali evo, to sam samo ja, inače ja sam onako dosta, ne mogu sjediti na mjestu jako, jako dugo. Nemam neki sad poremećaj koncentracije, nego jednostavno onako kako sam se više počeo baviti tom fizičkom aktivnošću, onda onako želim se kretati, jel, onako želim trčati, želim hodati i tako dalje, i onda po neke dane budem cijeli dan u kući, onda ono na kraju dana budem ono, joj, moram ići trčati, ono, moram se malo razgibati, čisto ono da mi se mišići razgibaju, ili ono, ja vam se na primjer znam, ne znam, nešto učim i onda učim, znači ne učim sjedeći, nego učim tako što držim knjigu u ruci i šetam se po kući, znači držim knjigu u ruci, čitam knjigu i šetam se po kući, jel, jednostavno tako sam nekako navikao učiti, jel, tako da, znači ne radi se o nekom poremećaju, nego jednostavno ono volim se kretati, jel, a ono kad radim tutorial onda sjedim dolje i onda ono, jel, cijelo vrijeme sjedim i tako dalje, tako da ono nakon 2-3 tutoriala općenito volim onako malo ustati, malo se prošetati pa onda se vratiti na tutoriale ili na primjer napraviti tutoriale pa otići van trčat pa se otuširam pa onda vrati se nazad na tutorial ili, ne znam, vrati se nazad na nešto drugo. Ok, tako da evo, to vam je isto jedan dobar savjet, na primjer kad ste na računalu nekih pola sata do sat i pol vremena, ustanite se, malo se razgibajte, pa se onda vratite na mjesto. Evo kažem, ja sam osoba koja onako, mislim, mogu ja sjediti mirno, jel, mogu ja sam, na primjer, 3 sata sjediti na stolici, ali, na primjer, ako se radi o mojoj kući, na primjer, ako sam ja sam u svojoj kući, ono sjedit ću sat vremena i onda ću se već uzvrpoljiti, zato što doslovno onako me... Nije da me nešto boli, nego jednostavno ono osjetim da bi mi ta kretnja dobro došla. Eto, ok, tako da evo jedan savjet ovako nevezan za informatiku, za programiranje, za MySQL, a ako stvarno sjedite dosta dugo, probajte se ono malo razgibati, imate na Google i tako dalje, jer bit ćete zahvalni, to vam je jako dobro za zdravlje. Ok, inače nisam neki sad ono fitness ekspert i tako dalje, ali mislim da sam dosta dobro informiran u vezi toga i mislim da svakako ne škodi to da se malo razgibate s vremena na vrijeme. Ok, eto ljudi, to je to za ovaj tutorial, hvala što ste gledali ovaj tutorial, što ste ostali ovoliko dugo sa mnom, nemojte se zaboraviti i pretplatiti na moj kanal Renzas in Croatia, posjetite me na web stranici www.rinkro.com, znači imate ovdje URL, imate i u opisu ovog videa URL i vidimo se u sljedećem MySQL tutorialu. Doviđenja.